Može li se klenati namaz u prostoriji gdje se nalazi e, na zidu slika s cvijećem? Normalno, nema nikakve smetnje. Mi smo rekli da čak u sobi ili kući u imaju slike gdje imaju živa bića namaz je ispravan. Svakako staviti sliku živih bića na zid je neispravno, ali klanjati u takvoj prostoriji je ispravno. Klanjati u sobi uh, u, kojoj, uh, u kojoj imaju na zidu slike cvijeća je dozvoljeno, osim ako se misli time da to možda odvraća pažnju čovjeka, pa čovjek ako može da klanja u nekom drugom pravcu, da se znači da nije okrenut prema toj baš bukvalno slici, kako to ne bi odvraćalo od njega pažnju, u datom momentu to bi se moglo analizirati, ali opet namaz kao namaz je definitivno ispravan. <hums>